Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli na platformu Knjiga svima i svuda u emisiju Hitno preporučeno knjiga. Danas imamo čast i zadovoljstvo predstaviti novi roman Zorana Ferića. Knjiga koja je dugo čekana u našem književnom prostoru, kojoj se sigurno ne samo Ferićevi čitatelji, nego i oni koji će to tek postati vesele. Sa mnom su danas autor Zoran Ferić, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. I urednik Drago Glamuzina, dobar dan. I hvala vam obojici što ste se odazvali ovom snimanju. Možda za početak, Feri, da tebe pitam, kakvi su osjećaji? Evo, držiš knjigu u ruci, miris, tiskarski miris još se širi iz ovoga sveska i tvoj dugogodišnji, višegodišnji svakodnevni posao je završen. Ili možda nije? Završen je na ovoj knjizi. Naravno, i jako me veseli što osjetim ovaj miris, što osjetim uopće mirise u ovoj situaciji kakva jest. Ali inače sam volio i volim još uvijek miris nove knjige. Pogotovo kad je moja i nakon 5 godina rada i još možemo reći jednog intenzivnog rada na kraju knjige. To je jedan jako dobar osjećaj. Mogli bismo reći da je to jedan maraton sa oštrim finišom. Znaš, kada utrčavaju u ona zadnja 2 ili 3 kruga na stadion i kada padaju trkači po tartanu od istrpljenosti, ti si utrčao u cilj, čini mi se. Ja sam utrčao, da. I nisam, nadam se da nisam pao. Da. Drago, ti si, naravno, dugogodišnji prijatelj Zorana Ferića i urednik. Prošao si s njim kroz mnoge rukopise, kroz mnoge knjige i u ovoj napomeni na samoj knjizi istaknuta je i zahvala tebi što si na neki način pratio Ferića tijekom ovoga pisanja. O čemu se ovdje radi? Riječ je o romanu koji se zove Putujuće kazalište. Kakva je to bila suradnja i uopće kako je raditi sa Ferićem na njegovim knjigama? Pa evo, najprije bi se referirao na ovo što je on rekao, da je utrčao u zadnji čas. Tako nekako otprilike bude uvijek. Dakle, uvijek je, ganjamo taj interliber i uvijek ono, zadnjih mjesec dana ne spavamo završavajući njegove knjige koje u zadnjih 10 godina uvijek imaju preko 500 stranica. I onda svaki put kažemo sljedeći put, kad bude sljedeća knjiga, moramo sve završiti ranije da knjiga izađe u 9, a ne u tjednu interlibera. Ali mi to jednostavno ne možemo, svaki put nam se dogodi isto. Pa, možda si ti kriv zato što si ti bio novinski urednik i poštovao deadline. Da. Nije ovaj profesor Ferić kriv. Ovaj put je on predao prvu verziju rukopisa, ne ovo ljeto, nego ljeto prije. Evo vidiš. Dakle, čak 1,5 godina prije, ali onda smo kroz to prošli i dogovorili se da ipak da se neke stvari promijene, da se preslože knjiga, poglavlja, puno je toga postoji i nadopisao. I ono što smo mislili da će trebati 2 mjeseca do interlibera, na kraju se produžilo na 1,5 godinu. I mi smo opet radeći sad, ovo ljeto sam dobio dakle, tu zadnju verziju i onda smo intenzivno radili ova 2 mjeseca. I ako sam ja uspio pomoći da knjiga bude imalo bolja, ja sam stvarno sretan i zadovoljan jer mislim da je doista riječ o izvrsnoj knjizi. Knjizi za koju sam na koricama napisao da bi bila događaj u svakoj europskoj književnosti, za koju sam uvjeren da može stajati uz bok bilo kojeg romana u Europi koji je objavljen ove godine. Dakle, doista mislim da je reč o velikom romanu i drago mi je da sam sudjelovao u cijelom toj priči i da je knjiga evo konačno pred nama. Da, još ću te naravno pitati o ovoj suradnji. Feri, možda bi nam ti htio reći kako izgleda ovaj rudarski posao kada je više manje rukopis gotov, a onda urednik kaže u nekom noćnom razgovoru, znaš, možda bismo mogli presložiti ono sa 195. na 39. stranicu. Kako je u stvari raskopavati vlastiti tekst, nadograđivati ga, baviti se s nečim što već postoji kao činjenica i nešto što je već ispisano? Neke stvari treba srušiti, zapaliti, neke iznova izgraditi. Neki pisci u tome neizmjerno uživaju, a nekim piscima je to silna tlaka i ne da im se to i puštaju nepotpune, nedovršene, aljkave, površne romane u tisak. Jednoga poznajem takvoga i uvjeren sam da on upravo to čini. Ti si sasvim nešto suprotno. Pa, hvala vam na tome. Pa što se tiče prekrajanja i tog rada na poglavljima, rečenicama i tako dalje, to ja inače radim stalno.
Inače, na radionicama pisanja učim ljude da upravo to rade i kažem im, pazi, bolja ti je jedna, važnija ti je jedna priča koju si napisao 10 puta u 10 verzija, nego 10 priča. I to držim se toga i kad radim na svojim rukopisima, tako kad mi urednik kaže to bi trebalo presložiti, ja kažem hura, idemo. Ili pa čak i kad mi je rekao ovih 200 stranica izbaci na jednom prošlom romanu, ubaci još nekih 70, i to sam, čini mi se, uspješno napravio s obzirom na to kako je roman prošao i kako sada izgleda. Ja smatram knjigu na neki način i kolektivnim radom, ne samo u tome što urednik jako sudjeluje u knjigama i mora biti tako, nego tu sudjeluju i drugi ljudi koji pomažu da knjiga bude bolja. Pa tako i lektori i korektori i tako dalje. I pitao si me što volim i što mi je tlaka. Dakle, volim preslagivati rečenice, volim preslagivati poglavlja, volim se igrati s tim nekakvim materijalom, ali ono što mi je tlaka i što mi je nekakva slijepa pjega, to je provjera činjenica. Provjera činjenica, jer pišući važnije mi je kako izgleda rečenica, kako teče, kako zvuči, a manje mi je važno kako se 38. godine ili 28. godine zvala u Zagrebu Dalmatinska ulica. I onda na kraju se nađem pred knjigom od skoro 500 stranica u kojoj treba provjeriti svaki takav detalj. Kako se zvala Dalmatinska ulica i koje brigade su sudjelovale na Srijemskom frontu. Da, pogotovo je ovaj tekst, ova knjiga zahtjevna za provjeru, budući da ona zahvaća poprilično daleko u tvoju obiteljsku prošlost i u njoj ima mnogo ljudi koji su povezani što rodbinski, što nekim drugim odnosima. Zašto si odlučio pisati ovakvu knjigu, knjigu koja se bavi tvojim precima, njihovim sudbinama i uopće jednim vremenom kojeg više nema i ljudima kojih više nema? Kad sam počeo prve bilješke o ovoj knjizi i uopće kad se javila takva nekakva ideja, nisam bio svjestan zašto. Bio sam svjestan da ću to napraviti. Inicirala je čitav u stvari jedna fotografija moga djeda i bake za vrijeme jedne operacije u Vinogradskoj bolnici 28. godine. I to je bila inicijalna kapsula toga nekakvog rada na ovom romanu. A zašto, nisam bio svjestan sve dok roman nije bio pri kraju ili gotovo na samom kraju, kad sam shvatio da ovu knjigu ne mogu prepustiti sada javnosti kao što se to događalo sa drugim mojim knjigama. I nastavio sam živjeti u njoj, jer sam ja na neki način nastavak života svih ovih ljudi prije mene, mojih baka i djedova i tako dalje, roditelja. I događa mi se da nikako da izađem iz ove knjige, a taj osjećaj je vrlo ugodan. Družiti se s mrtvima je lijepa stvar. Pogotovo sa onima koje si volio, pa malo volio, malo mrzio, malo, ali u krajnjoj liniji volio. Da, oni jesu mrtvi, ali u tvojoj knjizi su svi oživjeli. Knjiga se, u stvari, jedno te pitanje želim pitati, stalno mi stoji ovdje negdje na rubu koncentracije. Kad je izašao tvoj Kalendar Maja, vrlo jedna obimna knjiga, sjećam se da jedna od prvih rečenica koju si rekao, ispričavam se svim onim ljudima kojima će ova knjiga uzeti dragocjeno životno vrijeme, jer je ovako opsežna i debela, ali nije jednostavno mogla biti kraća. Želiš li to reći i za ovu knjigu ili te više nije briga za dragocjeno vrijeme svojih čitatelja? Ne mogu reći da me nije briga s jedne strane, a s druge strane možda ova knjiga i ima takav obim. Možda sam zahvatio tako dugo vrijeme i toliko likova upravo zato što ja volim čitati takve knjige.
Naime, ja volim živjeti u romanima. Iako mi se roman svidi, on može biti debeo koliko god hoćeš i ja uživam u životu dok je taj roman u pozadini tog mog života, recimo Bolaño i 2666. I ja sam i u školi i doma, kuham ručak, ali roman je negdje u pozadini. I ako bilo kome mogu priuštiti takav jedan osjećaj, da živi s mojom knjigom i da živi s mojom knjigom što duže, sa tim svijetom koji se ovdje jezično uobličio, onda sam napravio posao. Da, pri oživljavanju ovih likova, jesi li imao strah da nećeš uspjeti? To jesi imao strah da ćeš iznevjeriti, da nećeš, pod navodnicima, otplatiti dug toj fotografiji koja te je potaknula na to pisanje? Nisam imao osjećaj da neću uspjeti, ali sam imao ozbiljan osjećaj da ću negdje možda pogriješiti, jer s jedne strane delikatno je pisati o svojim roditeljima, delikatno ih je previše hvaliti, a s druge strane ne biti kritičan, ne biti realan, a s druge strane sam se bojao i da ne pretjeram, jer naravno ja sam tu opisivao i mane svojih roditelja, i mane svojih djedova i baka, i vlastite mane i neke vlastite pogreške ili ludilo, ajmo to tako reći, vlastito ludilo. Tako da sam se bojao da ne pretjeram i u jednom i u drugom i da napravim nekakav dobar balans. Ja se nadam da je ta balans u redu sad. Da, pitat ćemo urednika, Drago, kakav je taj balans i kako si ti doživio putujuće kazalište, dakle novi Ferićev roman. Ti si s Ferićem odavno, valjda od prve njegove knjige, prijatelj, čovjek koji razgovara ne samo obostrano o vlastitim tekstovima, nego i uopće o književnosti, o mnogim drugim stvarima, dobro se poznajete i razumijete. Što je za tebe putujuće kazalište, osim ovih nekih općenitih stvari koje si rekao na početku i koje su zasigurno točne da je riječ o velikom romanu? Pa dobro, dakle, ovo što je sad on rekao, da mu je Bojlanov bio u pozadini cijelo vrijeme dok ga je čitao što je god je radio, tako i meni rad na ovom romanu. I sad ovo vrijeme korone, neko schizofreno vrijeme, i s jedne strane puno posla, s druge strane puno pritiska. Ja moram reći da mi je cijelo to vrijeme rad na tom tekstu doista bio užitak. Bilo je posla, ali kad ti vidiš da je tekst tako dobar i da te on odmah uvuče, i to je bilo i neki prostor u koji sam bježao. Što nije čest slučaj, dakle, evo, već i po tome je nešto iznimno. A što se tiče samog romana, dakle, on doista je vrlo kompleksan roman. Dakle, to je i obiteljski roman, ovo što je on već rekao. To je i povijesni roman. Dakle, jedan bildungsroman, ali i povijesni roman. S tim da se ta povijest, dakle, on obuhvaća i Prvi svjetski rat, i Drugi svjetski rat, i ovaj Domovinski rat. Dakle, on počinje početkom 20. stoljeća roman, a završava krajem 20. stoljeća. Dakle, to je jedno užasno obimno razdoblje i ono ogromno veliki događaj. Ali on nije napisan tako da on sad prepričava te velike povijesne događaje, nego mi vidimo kako se oni prelamaju, prolamaju kroz te pojedinačne živote. Jel? I on je to doista maestralno uspio napraviti. Osim toga, to je i ljubavni roman. Dakle, unutra je cijeli niz ljubavnih priča. Ljubavna priča jednog djeda i bake, pa drugog roditelja njegovih, pa njegove ljubavne priče. I nekoliko doista vrlo, vrlo, one su, te priče su i naravno i kompleksne i komplicirane, nekad i teške, nekad i tragične i različite. I to je doista jedan kompleksan materijal da se pitaš kako je taj čovjek kroz sve to uspio proći. I zadržati posao u školi. Da, da. I ovo što je napisao Jurica Pavičić, napisao je veliki nacionalni roman, a uspio je ostati Ferić. Dakle, vidimo i to prepoznatljivog, dakle, taj Ferićev stil sa puno crnog humora, prekrasnih tih minijatura, zaokruženih digresija koje funkcioniraju kao neke priče. Dakle, kroz svu tu veliku povijest, puno događaja, tu ima gomila likova, ali on vrlo lagano te vodi kroz to i dakle, doista je knjiga prekrasno napisana. Da, Feri, putujuće kazalište, ovaj naslov, on nije samo metafora.
on je i nešto drugo. Dakle, o čemu tako se je radi? Pa da je samo metafora, ne bi to bio naslov ovog teksta. Ne bi to teksta bilo baš. Ne bi bio naslov ovog teksta, ali dakle, radi se o kazalištu moga pradjeda Petra Čirića, koji je bio rođen u Vršcu, započeo je karijeru u Beogradskom narodnom pozorištu i onda je došao u Hrvatsku, ja baš ne znam te okolnosti. Uglavnom, u Hrvatskoj je vodio kazalište koje je bilo pomalo i putujuće, ali nastupao je na velikim scenama, dakle u Osijeku, u Varaždinu. Dugo godina, 10 godina je to kazalište imalo u Varaždinu sjedište. Na Sušaku je držao predstave i po manjim mjestima i Hrvatske i Bosne. Znam za Banja Luku, znam za Petrinju i druga manja mjesta. Ono što je zanimljivo tu, što je on davao predstave i pripremao dramske tekstove koji su govorili o hrvatskoj emancipaciji Hrvatske u odnosu na Austro-Ugarsku i što je to činio Srbin iz Vršca. I što je, ajmo reći, zaslužan za jedan dio hrvatske kulture. S jedne strane, a s druge strane, njegova djeca su jedva izvukla živu glavu između 1941. i 1945. Ta ironija je bila mi zanimljiva, naravno. S tom ironijom sam ja živio i odrastao. I kad ovdje Drago govori o ironiji i o tim nekakvim obratima, u dosadašnjim knjigama ja sam te obrate stvarao i izmišljao. Ovdje je dosta toga ono što se dogodilo. A isto tako odjednom izgleda kao da sam to izmislio. Da. Možda je sad pravi trenutak da poslušamo jedan ulomak iz tvog novog romana. Ako si raspoložen nam pročitati, pretpostavljam da bi bilo... Neću biti raspoložen. Nikad se ne zna. Možda si hirovit? Jesam, ali ne toliko. Dozvolio sam si da roman koji govori o kazalištu, između ostaloga, ima i prolog. Pa čitam taj prolog. Dakle, prolog. Kad staneš u sjenu obješenog, to donosi sreću. Rekao je neko kad smo išli u sedmi osnovne i kad smo u čitanci iz povijesti prvi put ugledali fotografiju obješenog čovjeka na Terazijama. Na toj fotografiji ne vidi se sjena obješnjenog, a ipak ispod njega se tiska gomila. Jesu li svi oni pokušali stati u njegovu sjenu? To smo mislili onda. Danas je jasno da su dovedeni silom kako bi gledali vješanje i da je obješenih bilo više. Jedan civiliziran narod iz srca Europe obnovio je, čini se na veselje mnogih, instituciju javnih smaknuća. Dotični na fotografiji iz čitanke visi potpuno mirno, s kačketom na glavi, u odijelu i s kravatom, kao da se za vješanje specijalno uredio. Ali ono što je na fotografiji naročito čudno je to kako mu kačket ne pada s glave koja je nakrivljena jer mu je pukao vrat. I sve je puno tih kosina. Na nakrivljenoj glavi stoji nakrivljen kačket, a ni obješeni, čini se, ne visi sasvim ravno. Čovjek je kao visak, mislio sam onda. I kad visi ravno, on uvijek zbog nečega prati nakrivljenost zemljine osi. Pa nije ni čudno što je na ovoj planeti sve nakrivljeno i sve pomalo ukrivo. Obješeni se zove Milin Svetislav, obučarski je radnik i okačen je na svjetiljku 17. kolovoza 1941. zajedno s još 4 pripadnika pokreta otpora. Ratkom Jeftićem, Miloradom Pokrajcem, Velimirom Jovanovićem i Jovanom Jankovićem.
A oni koji stoje ispod Milina i vire mu nogavice ili pilje u potplate cipela, možda su i neznajući zakoračili u njegovu sjenu. Kasnije ćemo tu fotografiju vidjeti puno puta. U enciklopedijama, na izložbama, u knjigama koje govore o pokretu otpora u Beogradu 1941. Ljudi koji vise na uličnim svjetiljkama trebali bi možda izazvati šok. Ali ako se malo proširi slika, ako se izađe iz povijesne čitanke, vidjet će se da Terazijama prolaze električni tramvaji, da ljudi šeću i spremaju se u barove slušati fokstrot. A neki bome sjede u kavanama, nedaleko od obješenih, piju kavicu i časkaju. Lep dan, komšija. A komšija maramicom briše znoj s vrata. Vraga lep, vidiš kakva sparina. Kad smo prvi put vidjeli fotografiju obješenog Milina, nismo mogli ni slutiti da je on zajedno sa svojim drugovima, suobješenicima, prvo strijeljan u sjedištu Gestapoa u ulici Kralja Aleksandra V, a tek onda su ih mrtve objesili na ulične svjetiljke. Milinu je tada bilo 26 godina. Za neke ljude kaže se da imaju više života, kao mačke. To su oni koji se izvuku iz nemogućih situacija i nekako prežive. Manje se pak spominju oni koji imaju više smrti. Milini drugovi spadaju baš u te koje je smrt posjetila više puta. Strijeljani, pa obješeni. I da je neko od njih kojim slučajem i priživio strijeljanje, a takvih ima u svakome ratu, i upravo su oni najpouzdaniji svjedoci, ne bi preživio vješanje. Smrt je dva puta dolazila u Beograd da bi odnijela Svetislave i drugove, iako joj je to možda bio uzaludan posao, jer je po svemu sudeći sve dobro obavila i u zatvorskom dvorištu. Ali što je s odijelom, košuljom i kravatom? Povijesni izvori kažu da su sva petorica bila mučena u sjedištu Gestapoa, pa su tek onda pucali u njih. Ali na fotografijama, iako su pomalo mutne i zrnate, ne vidi se krvava košulja ni tragovi torture. Milin stvarno izgleda kao da se obukao za vjenčanje i onda promašio put i zabunom došao do Terazijske bandere. Koliko se može vidjeti, i ostali su pristojno obučeni. Jesu li ih objesili u istim odijelima u kojima su ih mučili i strijeljali? Vjerojatno ne. Šefu beogradskog gestapoa Karlu Krausu i vojnom zapovjedniku za Srbiju Heinrichu Dakemenu nije bilo u interesu da na glavnu beogradsku aveniju objese nekakve hrpe raskupusanog mesa, nego ljude. S vlastitim dostojanstvom, s ljudskošću, koja im je poshupno vraćena prije vješanja, da bi im onda vješanjem ponovo bila javno oduzeta. Ali tko ih onda pravo je oblačio? Jesu li angažirali pogrebnika? I tko je donio odijelo? Najjednostavnije rješenje, čini se, bilo je da pozovu roditelje i rođake da im donesu svečana odijela i obuku ih na licu mjesta. Lako se može zamisliti uplakanu majku Milina Svetislava kako u crnini se još dvije žene pere njegovo golo i zmrcveneno tijelo. Ljubi ga u čelo, ljubi beživotne mršave ruke koje izgledaju kao ruke dječaka, a ne čovjeka koji radi rukama. I onda ga one dvije žene dižu u sjedeći položaj, a ona mu s puno ljubavi oblači prvo jedan, a onda drugi rukav čiste, bijele košulje. Onda mu dižu donji kraj i oblače gaće i hlače, mati mu veže kravatu, navlači sako i žnira cipele, čije će izlizane džonove gledati građani Beograda u jednom od najtragičnijih trenutaka svoje povijesti. I netko od njih će možda reći: u postolara najgore cipele. Hvala ti lijepa, Feri, na ovome čitanju.
Drago, ko je glavni lik ovoga romana? Znam da je ovo teško pitanje, da je na njega teško odgovoriti, ali pitam te ono, čisto subjektivno, tko je tvoj favorit, koga si ti u ovoj stogodišnjoj povijesti jedne obitelji i šire pratio i kome si ti kao čitatelj najviše pripadao ili čiji si život želio živjeti? Možda je to ovaj Ćirić s putujućim kazalištem ili netko drugi? Najprije bih se samo malo nadovezao na ovo što je čitao Feri. Dakle, sljedeće poglavlje počinje, dakle, ovo su, čitamo o sjenama obješenih na terazijama, a sljedeće poglavlje počinje sa sjenama na fotografijama Toše Dapca u Zagrebu u vrijeme NDH. Dakle, jako je lijep taj looping. Da. I taj roman ima puno light motiva koji se protežu kroz cijeli roman i jedna je od njih upravo te sjene. Dakle, od tog prvog prologa pa kroz cijeli roman se prate nas te sjene na različite načine. Ne znam, do autorove majke koja je u jednom trenutku izgleda kao sjena jer ima tuberkulozu i tako dalje. Dakle, to je neki light motiv koji se provlači kroz cijeli roman. Roman ima, dakle, doista je ono što je on isto govorio, čini se da je to nevjerojatno, a nije ništa izmislio. Dakle, to, kroz povijest, kroz tu obitelj nevjerojatno se prolama cijela ta povijest. Dakle, taj djed sa majčine strane, Bernstein, je bio Židov iz Petrograda koji je pobjegao pred oktobarskom revolucijom. Pobjegao je u Pariz, završio medicinu i došao raditi kao kirurg u Vinogradsku. Tamo je upoznao baku autorovu koja je bila medicinska sestra. I dakle, oni su se oženili. To je jedna ljubavna priča njihova. Jer baka je iz jedne malo tvrđe hrvatske obitelji i taj Židov nije bio baš dobro primljen, a pogotovo se sve zakompliciralo u vrijeme Drugog svjetskog rata. I onda je, treba uzeti u obzir da je dakle, bakin brat bio ustaša, a u obitelji imaju Židova. Dakle, to sad prepričavati, baš sve. Ali ti kažem i na kraju smo koliko skoro to sve komplicirano. S druge strane imaš ovog putujućeg glumca, prabaku koja bježi s njim, pa autorovog oca koji sa 18 godina probija Sremski front i onda ima, jer to je bila klaonica masovna i cijeli život ima PTSP od toga, pa kad se naljuti na našeg autora, onda kroz prozor puca u kupus u vrtu. Dakle, ima vrlo živopisnih likova, ali meni je možda najdramatičnija i najzanimljivija upravo ta ljubavna i životna priča autorovog oca i majke. Feri, evo za sam kraj emisije, u kojoj mjeri se tvoj pogled na vlastitu prošlost promijenio, nadogradio nakon iskustva pisanja i objavljivanja ove knjige? Pa, čovjek kad se sjeća, sjeća se manje više spontano. I cijeli život ja se sjećam i tih priča, i tih dragih ljudi, ali sjećam se spontano. Radom na ovom romanu počinje nekakvo svjesno sjećanje koje se stalno nadograđuje. I ja sam nekako, kad sam uobličio te likove u jeziku, ja sam ih i oživio, može se reći, ali i nanovo stvorio. I to je jedno meni jako zanimljivo iskustvo. Da nije bilo toga romana, ja ne bi imao pred sobom taj svijet ovakav kakav je. Još svake noći prije spavanja ja uronim u taj svijet. Hvala ti lijepa. Poštovani gledatelji, bila ovo emisija Hitno preporučeno knjiga u sklopu platforme Knjiga svima i svuda. Sa mnom su bili Zoran Ferić i Drago Glamuzina. Do sljedećeg puta. Lijepi pozdrav.